Nekad smo noć povezivali s tišinom, snom i zvijezdama. Danas sve češće povežemo je s nečim drugim, svjetlom koje ne zna stati. Svjetlosno onečišćenje je nevidljiv problem, toliko prisutan da ga više i ne primjećujemo. Hrvatski gradovi, uključujući Zagreb, svijetle noću poput Las Vegasa, ali za razliku od svjetlosnog spektakla, ova rasvjeta nema scenarij, nema mjere. Zagreb je po mojoj procjeni barem 3 do 4 puta previše osvijetljen od onog što bi bilo optimalno i kad to usporedite sa Bečom, da vidite da Zagreb koji je 1-2 puta manje, možda i više, troši barem 2 puta više struje za javnu rasvjetu od Beča. I dok neki vjeruju da svjetlo znači sigurnost, podaci govore drugačije. Većina razbojništava se danas dešava u centru grada, dijelom po danu, dijelom po noći. Dakle, tam gdje ima najviše svjetla imate najviše razbojnika. Biljke i životinje više ne znaju kada je dan, a kada noć. Ciklus života se raspada. Stabla koja rastu u blizini lampi koje gore cijelu noć stvaraju veće listove, ali listove koji su puno tvrđi. I ti listovi, nažalost, nisu dobra hrana kukcima koji se tamo nalaze. Noćne ptice više ne love. Galebovi u Splitu rade u 3 smjene. Svjetlo je poremetilo prirodu. Nekad su galebovi galamili po danu, po noći spavali, sad veli galame dan i noć. Imate recimo noćne lovce tipa sove i tako dalje, kojima javna rasvjeta užasno smeta. Jer one su evoluirale tako da vide u mraku, doslovno. I love noćne životinjice koje njih ne vide. I sad kad je sve rasvjetljeno, onda naravno one postanu vidljive i plijena je sve manje. Znanstvenici su godinama mjerili razinu svjetlosnog onečišćenja u Zagrebu i okolici. Na svega 20 km udaljenosti razlika u svjetlini noćnog neba je ogromna. U Merenju, gdje je svjetla manje, zvijezde su još vidljive. U Zagrebu većinom nisu. Višak svjetla ne samo da ne pomaže, već može biti i opasan. Ima veliki problem sa čvorovima autocesta koji su toliko osvjetljeni da se vide iz svemira bez problema. Jedan čvor autoceste vam više svijetli od gradića od 10.000 ljudi. Čemu? Istovremeno imate problem da kad kroz taj čvor prolazite sa 100-120, naravno, jel? I onda izletite u mrak i slijepi ste recimo minutu, 2 dok vam se oči ne priviknu na mrak u koji ste letili. I ima nešto nesreća koje se događaju upravo na takvim mjestima. Ogromni reklamni panoi danas blješte kao ekrani. Promjene svjetla odvraćaju pažnju vozača. Zadar je pokazao da rješenja postoje. U noćima punog mjeseca pale se svijeće. Ljudi dolaze zbog tame. Zamislite onda i Split, recimo, na utjecaj na otoke koje može imati. Dakle, malo prije smo govorili o otocima koji bi eventualno bili ti parkovi tamnog neba. Zapravo, veliki gradovi na obali kod nas, na našoj obali, itekako mogu utječu. Split je recimo jedan od njih koji Manje svjetla, pametnije postavljeno, ne znači manje sigurnosti. Znači više neba. U svijetu punom svjetla prava tama postaje luksuz. Ako ništa ne promijenimo, nove generacije nikada neće vidjeti Mliječnu stazu iz vlastitog dvorišta. Jer tama nije neprijatelj. Tama je prostor u kojem zvijezde mogu postojati.